Danas, ko završa, dom NEA, dom za starije osobe. E sad smo u domu za starija lica NEA, ko završa. Ovo sam sad, kako se ti zoveš? Ja se zovem Pašić Zeyfija. Zeyfija. Jeste. Kaži mi, ja, smijem ja tebe snimati, slikati sve? Pa gdje je brate rođeni, Emira, ako okay. Bude me ko tuku. Aha, dobro. Kaži mi, koliko ste već dugo ovdje? Ja sam 13. augusta došla ovdje. To već sad? Da, sada. Aha. I kako ti je ovdje? Fino, ne mere biti finije nego je. Da ti nama kažem, kažem svojoj djeci, Bog vam dao, mene je sluškinja služila, komšinca 5 godina kod kuće, djeca su tamo vani i dojdu, ja sam bila u njoj u sinovskoj kući, međutim, zabolila me žuč i persala se i nama ovdje djeca idu nazad, zvali Emira, ima mjesto, Bogu hvala i mojoj djeci i ovome Emiru, gdje me je smjestio. Mm-hmm. Ja ne znam, meni ne mora biti bolje negdje. Ovdje je moja sestra Šćele bila 2 godine, ja sam joj dolaza, ja svi uznadem i s njima sam dobra. Eto. A tvoja sestra, ona... Umrla je za Novu godinu, 3 dana. I ona bila zadovoljna dok je bila živa, bila zadovoljna? Bila zadovoljna, sama imala tumor na mozgu, pa nije se mogla krećati, a što dok je bila, bila joj je fino. Mm-hmm. A odakle si ti ovdje? Si reći iz Hambarina, jel? Ja sam udana u Hambarnama i u polju nome dole. Aha. I ovdje sam došla, a rođena sam u Čijelu. Koliko djece imaš? Imam 4, imam sina Ibrahima i imam čerku godina i po dana razlika, 18 mjeseci sigurno sam se. I imam 2 blizanca, sad će imati 8.9. po 52 godine. I imam 9 unučadi i 10 preunučadi i 11 za mjesec dana u Dobričac. Maša. Maša, a koliko ti imaš sad godina? Ja imam sad od 10. augusta 77. Aha. Evo, da samo otkažem. Ovo će gledat tvoja djeca, svi će gledat ovo što si ti sad pričala. Hoćeš ti, sad moraš, imaš priliku da njima posalamiš, da ih pozdraviš i da im kažeš jel ti dobro ovdje? Ima sad, prije sat vremena ovaj najstariji zvamo me iz Njemačke. Hoćeš ti njih posalamiti? Hoću ja posalamim. Svakome, a posebno svojoj djeci, snahama, čeri, zetama, unučadima i da svi budu živi i zdravi što smo ovako usrećili. Hvala ti puno, živa nam i zdrav bila. Svaka čast. Ali nekako sad se biti u domu, a ne svrati ko sjevle, mora Čahajić, malo mi je neobično. 10. godina si ovdje, ja. Ode? A, i kako je sad? Ma, meni je lijepo. Tebi uvijek lijepo, ha? Aha. Ja sam se navikla, meni je lijepo. Aha. Sluša, Lemir. O, pa ko... Jel da? Ko dijete tvoja? Ko su primljeni. Jel da? Aha. Hoćeš ti meni jednu pjesmu? Ajde, jednu pjesmu. Zarasli su staze moje i sad one puste stoje, bile ruže, nema više, po kraj staze da miriše, bile ruže, nema više, po kraju staze,
da miriše stazama sam prolazio dok sam dragoj dolazio od kako se ona uda ne prolazim više tuda. Ovo nam je bila Sevla Murčajić. Ajmo, pozdraviti. Koga ćeš pozdraviti? Pozdraviti svoga sina Emira, svoju snahu Anesu, unuku Šejlu, Melisu, svoju zenu Norvišku, svoju Azru, koja nije ni oca vidla, ni vida, i tako sve to. Želim svima sve najbolje, svakome, a i svojima. Živa ti nam i zdrava bila. Hvala puno, živa zdrava bila.